požarna zona istok, kako se službeno zove ovaj dio grada, odnosno prije svega područje Sesveta koja ima 90.000 stanovnika, ima velike potrebe za vatrogasnim kapacitetima. U tom smislu suradnja DVD-ova i javne vatrogasne postrojbe je jako dobra, ali potrebna je ova dogradnja sa dvije nove garaže. I isto tako imamo u planu srednje i dugoročno izgradnju i nekih dodatnih zgrada poput Šija vrha, lokacije Šija vrh, ali dok se to ne dogodi, pokušat ćemo na ovom mjestu, dakle na mjestu ovog DVD doma u Sesvetama, organizirati četverosmjensko dežurstvo, dakle kroz profesionalizaciju članova DVD-ova. Mislim da je to jako bitno, jer ovo je otprilike težište mjesta i sa ovog mjesta je najbolje pokriveno područje Sesveta.